Ajmo. Kao dječji vrtić, iako ima puno knjiga, ali ovo vam je jedan tip iz muzeja. Da, koji je bio 2000 godina ispod mora. Što mislite, koliko je 2000 godina? Ja! Koliko vi imate godina? Jel' tako? Da. A ja vam moram otkriti jednu tajnu, ja isto volim čitati knjige i slikovnice. Ja sam jednom cijeloj grupi pročitala. Pa bravo, a zato što još volim? Istraživati. Ja vam moram mignuti sada kad me tam zove. Da, jel vi znate tko je ovo? Ante i Zvonko. Jedan aplauz, jedan aplauz. Kako ste lijepi. Da! Kako ide, po šumi široke staze? Luta! Ježiška! Ježiš! Bogazdan luta! Lovom se bavi, tamo često ga. Krista, pohvaljena Juriš, ide! Čekajte, čekajte. Peppa Pig knjiga mi nešto govori. Šta? Moramo ići po jednu tajnu i važnu stvar dalje. Mami! Čemu mi otkazuješ? Djeco! Dugi bio je put, kužna me bio je ljud, jer bila sam tvrdoglava i samo na sebe mislila. Pa samo kratko, program je naravno počeo. Zašto naravno u Dubrovniku? Jer mi smo nedavno slavili 750 godina naših statuta. U prije 600 godina piše da svaki plemić treba biti pismen. I kad nešto počne u gromu, nikad to nije slučajno. No, pokazateljima je interaktivnost, znači međusobni dijalog djeteta i roditelja i odluka da nije svrha programa djecu naučiti čitati i pisati do odlaska u školu, nego da program se s ljubavi zanimljivi čitanje. Tu je program Rođeni za čitanje bio postavljen kao jedan od programa koje želimo krenuti. Puno se toga dogodilo umeđu vremenu, imali smo i našu godinu čitanja u kojoj smo dodatno podigli svijest o važnosti čitanja. Uključili su se svi oni partneri koji se inače uključuju i obrazovni sustav i knjižnice i drugi, pogotovo oni koji djeluju u području kulture, međutim, stalno nam je nedostajala ova zadnja karika ili zapravo prva karika, ova koja će krenuti sa poticanjem čitanja, zaista od najranije dobi. Kad me Nina zamolila da dođemo danas na zajedno ovdje u Botanički vrt, ja sam rekao, ok, ja ću ti doći u ulozi onoga koji čita zadnje par godina, jedno je od 8, jedno je od 6, bilo malo nešto više od godine dana. I moram priznati da je to jedan od najljepših načina interakcije roditelja s djecom. I točno se vidi, ja to sad empirijski mogu pratiti i kako imam interes i kako nekako da napravimo distinkciju između što manje mobitela, što više knjige, što drugo je da zahtjevna, teška, nekako bi se ne volio baš svaki dan, ali se trudimo. I ono što mi je posebno drago da je ovakav program dio naše strategije za poticanje čitanja i ogromne aktivnosti koje smo u mandatu vlade učinili i kada je riječ o sajmovima knjiga, naravno tradicionalnog Interkluba ovdje, ali ovoga krasnoga, novoga sajma knjiga Panonija koji je bio prije neki dan premijerno organiziran u Osijeku i svega onoga što Ministarstvo kulture sa
godinama radi. Također jedan krasan signala, želim posebno zahvaliti glumcima, glumicama koji su organizirali ovo nezaboravno jutro ovdje u Botaničkom vrtu. Hvala vam svima i čestitam na trudu, jednoj plemenitoj i koristnici. Hvala vam.